Cijepljenje je najbolja prevencija protiv gripe i zbog toga se i provodi svake godine i preporuča posebno ovim ugroženim skupinama stanovništva, dakle onim starijim osobama, osobama s kroničnim bolestima, trudnicama, jer samo cijepljenjem se može prevenirati bolest, odnosno prevenirati nekakve teže komplikacije bolesti. Prvi puta ove godine Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje je kupio 4-valentno cjepivo. Dakle, cjepivo koje sadrži u sebi zaštitu i protiv oba tipa A gripe i protiv oba tipa B. Tako da, bez obzira koji nas tip ove godine napadne, odnosno koji bude dominantan, imamo zaštitu protiv sva 4 tipa. Gripa je zarazna bolest respiratornog sustava, prenosi se kapljičnim putem i najčešće oboljevaju upravo djeca i mlađe osobe, mlađa životna dob najčešće oboljeva, ali oni kada obole od te gripe, oni će uspješno i preboljeti bez razvoja komplikacije. Jedan od vodećih simptoma je ta izrazito velika temperatura, te bolovi u mišićima i u zglobovima. To su vodeći simptomi, te može biti prisutna i hunjavica i kašalj, ali i ne mora. Cijepim se svake godine, sad mislim, zbog sigurnosti, zbog gripe. Cijepim se već vjerojatno 20 godina. Dok sam radila svake godine sam se cijepila i tako sam nastavila kad sam ošla u mirovinu. Svake godine se cijepim. I prvi dan odmah, da ne zakasnim. Vjerujem znanosti, a ne budalama. Cijepim se zato što su liječnici preporučili trudnicama cijepljenje. Dakle, na našoj županiji je prošle godine bilo zabilježeno službeno oko 3000 oboljelih, što je naravno u stvarnosti puno veća brojka. 25 smrti kao posljedica gripe. Ono što je važno naglasiti, dakle, uz svu medicinsku skrb koja je pružena tim pacijentima, nije im se uspjelo spasiti život jer je klinička slika bila toliko teška i komplikacije gripe tako velike da su na kraju ti pacijenti i umrli. Tako da svi oni koji su stariji, koji su kronični bolesnici, bez obzira na dob, trudnice, zdravstveni djelatnici, djelatnici u domovima za starije i nemoćne, neka se cijepe i neka ne misle da će i ove godine možda imati sreće pa izbjegnu virus gripe.